Hvaljen Isus i Marija, dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u radosnu vijest Slavonsko-brodske televizije. Dan je Gospodnji, 24. nedjelja kroz godinu. Danas nam Božja riječ govori o trpljenju. Ali ne samo o trpljenju kako je samo Isus podnio svojom mukom i smrću na križu, nego o trpljenju svakoga od nas. Teške su to besede, rekli bismo, no evo pokušat ćemo ih razlučiti na početku današnje emisije, u kojoj ćemo pak u drugom dijelu govoriti i o djelovanju, odnosno projektima Studentskog katoličkog centra u Slavonskom Brodu. Radosnu vijest dijelimo danas s našim gostima. To su veličasni Robert Farkaš, župnik i studentski kapelan u Slavonskom Brodu. Hvaljen Isus i Marija, dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepo. I Tadej Petrić iz Brodskog studentskog katoličkog centra. Tadej, dobrodošao. Dobar dan. Evo, kako smo rekli u uvodu, teška besjeda za ovu nedjelju. Velečasni u Evanđelju po Marku čitamo kako prilično je težak i nerazumljiv dijalog Isusa i njegovih učenika. Isus Petru govori, idi od mene Sotono, prijeti učenicima, neka nikome ne kazuje o njemu, i ostavlja nam iznimno tešku poruku. Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe. Kako ovo razumjeti? Pa evo, vi ste tu naveli ovako tri, rekao bih, problematične točke. O svakoj bi se mogla jedna emisija govoriti, jer je svaka poruka za sebe. Ja bih se možda, evo, da ostanem u okvirima vremenskim ove emisije, možda zadržao ipak najradije na onoj zadnjoj točci, koja predstavlja Isusov poziv na odricanje od samoga sebe. I to je bit trpljenja, kad se moramo odreći. Da, trpljenje dolazi između ostaloga i od odricanja različitih na koje ili dobrovoljno pristajemo ili smo prisiljeni da se nečega odreknemo. Naša nas vjera uči da je čovjek ranjeno biće i da je čovjek sklon različitim nepodopštinama i različitim lošim stvarima i da mu to jako dobro ide. Jedna od takvih stvari je zarobljenost. Robovanje različitim stvarima, koje same po sebi nisu niti loše, niti grešne. Čak su neke od njih i sasvim legitimne potrebe čovjekove, kao što je hrana, piće. Međutim, čovjek može biti rob čak i tih najprirodnijih i najnormalnijih stvari koje su mu potrebne za njegov opstanak i život. A da ne govorimo puno širim stvarima, dakle i stvarima i ljudima kojima možemo robovati. I čovjek je sklon biti zarobljen. Međutim, kad god bivamo nečim zarobljeni, to što nas je zarobilo u stvari postaje gospodarom našeg života. I zato Isus na nekoliko mjesta u Evanđelju govori o potrebi odricanja. Čak se izražava onako u skladu sa onom istočnjačkim grubim načinom govora, tko ne mrzi oca i majku, tko ne mrzi ženu i djecu, muža, braću, sestre, tko ne mrzi samog sebe, ne može biti moj učenik. Na drugom mjestu govori na isti način, ali izrazom odricanjem. O čemu se radi? Čovjek dokle god je zarobljen, ne može biti Božiji. Jer to što ga je zarobilo, postaje njegov Bog. Upravlja njegovim životom, njegovim mislima, njegovim ponašanjima, njegovim odnosima prema svijetu, okolini, pa i samome sebi. I sve ono što upravlja sa mnom i mojim pokretima, da tako kažem, je moj Bog. Tek kad čovjek zna sve to, prema svemu tome napraviti jednu određenu distancu, tek tada Bog može doći na svoje pravo mjesto. I zato je bilo kakav oblik zarobljenosti u stvari suprotan onome što Bog želi od čovjeka, a to je da bude slobodan. Da bude slobodan za dobro. Da bude slobodan za njega, za Boga. I zato čovjek uvijek mora budno paziti što je to što me zarobljava, što je to što zauzima previše prostora u mom životu, što je to što upravlja mojim mislima, mojim riječima, mojim ponašanjima, mojim postupcima, u čemu sam ja to možda rob nečega. Čovjek je sklon ne samo biti zarobljen od nečega ili nekoga, nego je sklon i zarobljavati drugoga. Tako mi ljudi volimo vladati nad drugima, volimo kontrolirati druge, volimo posjedovati druge. Dakle, na neki način ih zarobljavati. Neki u tome doista uživaju. I cijeli život im je nekako usmjeren na to da ljude počine sebi, da ih podlože sebi, da budu njihovi gospodari, da upravljaju njihovim mislima, postupcima, životima itd. Dakle, zarobljenost i u jednom i u drugom smislu je štetna za čovjeka. Ona čovjeka vodi u posve krivom smjeru. Sloboda od svega i od svakoga, koliko je to dakako moguće u ovom svijetu, otvara čovjeku prostore razvoja.
Otvara čovjeku prostor izgradnje. Otvara čovjeku prostor izbora. Dobra ili zla, boljeg dobra, manjeg dobra i tako dalje. Tako da je sloboda jedna silno važna stvar. I zato Isus kad poziva na odricanje, pa i od samoga sebe, jer možemo robovati i samima sebi, sami sebi možemo biti idol. Kada na to poziva, onda u stvari želi čovjek nikad ne poziva samo radi odricanja. Da bi se čovjek patio, mučio, gnjavio, maltretirao samog sebe ili druge, nego upravo zato da otvori prostor slobode. Da sve bude dopušteno, kako kaže Pavao, ali da nije sve korisno. I da jednostavno čovjek prema svemu zauzme što je moguće ispravniji stav i prema ljudima, i prema stvarima, i prema događajima, i prema različitim ideologijama kojima isto mnogi robuju, prema karijeri, prema novcu, prema zdravlju, prema izgledu, prema tijelu, prema seksualnosti, prema drugim ljudima, prema mnogim, mnogim, mnogim stvarima. Dakle, nisu zarobljenosti i ovisnosti vezane samo uz alkohol, drogu ili ne znam tako neke drastične situacije. Mi imamo silni niz malih naših zarobljenosti svakodnevnih kojima mi robujemo, ponekad to čak ne želimo niti priznati. I to nas putava, to nas zarobljava. I zato Isus kaže, takav ne može biti moj učenik. Jer jednostavno, tvojim životom netko drugi gospodari ili nešto drugo, ali to u svakom slučaju nije Bog. Zato, evo, raditi na tome da čovjek sve voli, sve poštuje, svime se služi, a ničemu ne robuje, to je ideal. Jer tada Bog dobiva svoje mjesto i tada me Bog ispravnim putem upravlja i pomaže mi da zauzmem ispravan stav prema ljudima, situacijama i stvarima oko sebe. I zato, evo, taj poziv Isusov, ovo nije prvi puta, više ga je puta izrekao, je u stvari onako kad čovjek vidi, doista logičan. Doista logičan. Dokle god nešto zauzima previše prostora u mom životu, izgura druge stvari. I onda dolazi do poremećaja. Dobro, on na neki način s time upozorava i savjetuje nas u svakom slučaju da bi bilo tako najbolje. Da. Međutim, i sam je rekao, nisam došao radi pravednika, nego radi grešnika. Tako je. Nas grešnike prihvaća, daje nam priliku, poziva nas. Naravno, Bog računa na naše ograničenosti. On zna da to sve što ja sam sada malo prije rekao, da to čovjek ne može dovesti do savršenstva. Ne može ni sam kontrolirati. Tako je. Ali smo pozvani težiti ka idealu. Ideal je uvijek iznad nas. On nikad nije u našoj razini. Ideal je uvijek nešto čemu se propinješ, prema čemu težiš. Zato je on uvijek iznad onoga što mi činimo ili što možemo činiti. Zato, nekako da Isus, pa na kraju krajeva iz apostole, nije izabrao anđele, nego je izabrao ljude. Svaki od njih je imao hrpetinu mana. Svaki od 12 apostola. Znamo njihove reakcije. Na kraju je ovo što je rekao Petru, nosi se od mene Sotono, pokazuje da Petar još masu toga nije shvatio. To su, znači, on Isusa odgovara od Božijeg puta. On ga navodi na neki drugi put i tako dalje. I Isus se onako otresao vrlo oštro, to je, ja bih rekao, najoštrija možda Isusova riječ, barem apostolima upućena. Pismoznance nije baš štedio previše, ali apostolima ipak nije tako. A evo, Petar je doživio i to, iako je par trenutaka prije toga mu rekao, ti si Petar stijena i na toj ću stijeni se gledati svoju crkvu, i nekoliko trenutaka nakon toga kaže, nosi se od mene Sotono. Jel? Sotona znači u stvari na hebrejskom jeziku onaj koji te napastuje, onaj koji te odvlači na krivi put. Onaj koji te odvlači od dobra. To je neprijatelj, napasnik, zavodnik, prevarant. Jel? To je na prvom mjestu đavao Sotona. A onda je svaki čovjek koji poremećuje Božje planove, može biti na neki način pod navodnicima Satanas, odnosno neprijatelj i zavodnik. Hvala lijepa na razlučivanju ovog dijela Božje riječi. Nastavit ćemo dalje. Evo, svi vi svećenici poslali ste na zemlju iz Kristovo ime navješati njegovo evanđelje, širiti radosnu vijest. Jedna od aktivnosti je i pastoral mladih. Ima više od godine i pol kako u Slavonskom Brodu djeluje studentski katolički centar kojega ste vi, evo, predsjednik i duhovnik. Pa evo, kako Bogu na slavu i ljudima na korist, napose mladima, djeluje SKAC? Pa SKAC je još uvijek u svojoj nekoj
rekali bismo, početničkoj fazi. Još uvijek se tu stvari ustrojavaju, još uvijek smo mi mnogima nepoznati, još uvijek glas nije doprao do svih. Međutim, mi evo ne odustajemo, mi želimo djelovati, još uvijek su to skromni koraci, ali tu smo, mnogi su za nas već čuli, mnogi već znaju. Sklapamo polako suradnju i sa drugim udrugama mladih u gradu. Želimo biti dio društvene scene mladih, da tako kažem. I bez obzira što se zovemo Studentski katolički centar, od samog smo početka orijentirani na sve mlade. Znači bez obzira, i na bivše studente. I na bivše studente, i na sadašnje studente, i na one koji nikad nisu bili i nikad neće biti studenti, i na one koji mlade koji su zaposleni, i na one koji su na birovu, i tako dalje, pa čak i na starije srednjoškolce koji su već malo ovako ozbiljniji. Znači, evo, doista otvoreni smo svim mladima i želimo surađivati sa svim mladima, i o tome će još biti u ovoj emisiji govora. Za sada, kažem, evo, idemo malim koracima. Dobro, vi ste dosta aktivnosti proveli. Pa evo, da, naše aktivnosti su za sada onako, ajde, rekli bismo još uvijek na onoj jednoj duhovnoj razini. Tu je misa mladih, tu su evo povremene duhovne obnove i tako. Ne smijemo zaboraviti koncert duhovne glazbe. Koncert duhovne glazbe je bio također tu, tu smo bili također dio organizacije, pa onda su tu Marijini obroci, to su bile one humanitarne akcije, tu smo isto bili dio te organizacije i dio toga, cijelog djelovanja. Da. Tako da pokušavamo biti prisutni, evo, koliko god još uvijek nas nema, ne znam koliko puno, ali evo, pokušavamo biti aktivni koliko možemo, vjerujem da će se to vremenom i razvijati, i širiti, i povećavati, i tako, pa evo, pred nama je sad jedna akcija koja je onako jedan malo veći izazov za nas. O tome će biti danas govora, a evo, ostalo su sad evo onako već neke naše uhodane aktivnosti koje imamo. Da, evo, spomenuli smo, dakle, jedan od projekata SKAC-a koji slijedi je naziva 72 sata bez kompromisa. O čemu se radi i kome je namijenjen i što zapravo znači ovo bez kompromisa, Darej? Dakle, 72 sata bez kompromisa je međunarodni projekt zapravo koji se svake godine širi na što više država i što više gradova u tim država, u tim državama. U Hrvatskoj Slavonski Brod je, čini mi se, peti ili šesti grad koji se... Deseti. Ispričavam se. Grad koji se priključio projektu 72 kompromisa bez život. Cilj samog projekta jest promicanje, volontiranja, rad za opće dobro i kroz taj rad buđenje svijesti i poticanje mladih na dobrovoljni angažman. Time, obzirom da mi jesmo centar mladih, dakle studentski centar mladih, smatramo da je potrebno otvoriti što više vidike mladih ljudi u Slavonskom Brodu. Konkretno, u sredinom 10. mjeseca se događaju ta tri ključna dana, dakle izvršavanje projekta. Do tad traje jedna malo duža priprema. I mogućnost da se prijave mladi, ili tako? Apsolutno, apsolutno. Već od danas, kada mi zapravo medijski i promovirate to. I promoviramo taj projekt, otvaramo mogućnost prijave svih volontera, svih mladih u dobi od 15 do 30 godina iz grada Slavonskog Broda i okolice, naravno, koji žele sudjelovati na samom projektu. Dakle, email adresa na koju se možete prijaviti je 72 sata slavonskibrod@gmail.com. Kažem, same akcije su u svakom gradu jednako propisane, ali su, obzirom da svaki grad ima neke svoje uvjete, neke svoje posebnosti, utoliko i drugačije. Dakle, mi očekujemo da ćemo ove godine uspjeti uspostaviti suradnju sa nekoliko institucija, uglavnom odgojnih i obrazovnih, te što većim brojem zapravo kućanstava koje su u nekoj potrebi. Dakle, to ćemo, smatram da ćemo se najviše tu bazirati na stare i nemoćne ljude kojima je potrebna nekakva jednokratna pomoć. I dakle, institucije poput Regoća, dakle, poput vrtića, škola, sve, još uvijek smo zapravo u procesu dogovaranja tih akcija. Dakle, same akcije će se odvijati na način da će na svakoj akciji kroz ta dva, odnosno tri dana, biti postavljen po jedan voditelj akcije.
koji će večer prije saznati tko su zapravo volonteri koji će s njim ići na akciju, a sami volonteri će znati gdje idu raditi tek u trenutku kada dođu na samo mjesto okupljanja. Dakle, još jedan od vrlo važnih ciljeva u samom tom projektu jest i rad koji nam možda i nije naše polje interesa, nije primaran, ali svakako hrani i time zapravo i mi želimo pokazati da svaki rad odnosno svaka pomoć bilo kome, bilo u kojem trenutku i u kojem obliku je uvijek dobrodošla i zaista može ispuniti čovjeka. Naravno da ćemo taj projekt popuniti sa velikom dozom radosti, zajedništva, upoznavanja možda nekih drugih ljudi, možda nekog zbližavanja i zapravo jedno veliko iskustvo koje će nam dalje biti samo primjer za i temelj hrabrosti za neke druge možda malo duže projekte koje ćemo, odnosno koje planiramo izvoditi. Kad si rekao da svi mladi koji dođu sad prijave se na volontiranje, tek tad će saznat što će raditi, vjerujem da se možda nekako u tome upravo krije to bez kompromisa. Znači mora biti spremno sve. Točno, točno i samim time to je izazov jer treba se odlučiti doći u neku subotu ili neki petak poslije ili škole ili fakultetskih obaveza ili možda i poslovnih i otići raditi neki posao za koji možda zaista uopće niste zainteresirani, ali ste svjesni da ćete toga dana upoznati nekoliko novih ljudi, napraviti nešto stvarno dobro i stvarno korisno, da ćete zapravo ispuniti svoj dan okruženi onako kako i parametri predlažu jedan mladenački dan u vikendu. Jel? A dolazi jesen, posla će biti puno. I u vrtovima, i u bašćama, i u dvorištima, i kod kuća, i kod stanovima, i trgovima, javnim površinama. Točno. Mi se tu susrećemo i sa malim problemima. Uh-huh. I u tome leži velika težina zapravo planiranja i pripremanja ovog projekta, jer mi do možda zadnja dva tjedna pred samu izvedbu projekta, a i do dana izvršavanja, nećemo uopće imati neki konkretan broj volontera, jer oni imaju kontinuitet da se nama prijavljuju, pa čak možda i do zadnjeg dana, ali tako. Isto tako, tek ćemo možda večer ili dvije prije samih akcija, prateći i prognozu vremena, ako su radovi eventualno na otvorenom, ali i broj priključenih volontera, znati koliko ćemo akcija zapravo moći ispoštivati. Ovim putem molimo sve one građane kojima na neki način obećamo pomoć ili s njima dogovorimo neku akciju da ukoliko se ona ipak ne dogodi, mi ćemo zaista to odraditi, ali mimo ovog projekta da im se na neki način odužimo jer zaista nam je potrebna suradnja i institucija i privatnih osoba koji su u potrebi. Vjerujem i od ozgo vremena radi. To ćete se vi moliti dogovoriti. Već mi ćemo sklopiti ruke već od danas i moliti za lijepo vrijeme, jer to je već kasna jesen i svakako da postoji rizik kiše, svi radovi koji su na otvorenom. Kako se iskustvo drugih gradova? Rekla si radi da 9 gradova u Hrvatskoj to već provodi. Vjerujem da ste se kontaktirali. I 10 država u Europi. Kako su njihova iskustva u tome? To provedeno? Evo, mi smo bili na onom sastanku, njihova su svi iskustva. Svi kažu izuzetno. Da. Oni mladi iz godine, dakle, na tisuće i tisuće volontera, sad već i u Hrvatskoj, ta dva dana radi. U samo Europi, dva dana znači radi? Da, to je ovo. Dakle, petak, subota, nedjelja, jel? Da. Petak i subota su baš radni dani. Nedjelja je onaj završetak sa Svetom Misom i sa jednim završnim druženjem. Zahvalom donatorima i tako dalje. A petak i subota su baš dani kad se baš radi. Mi smo ovaj puta stavili možda više, kao što tada reče, naglasak na možda više fizički rad. Dakle, da treba nekome nešto doista konkretno fizički pomoći. Od, ne znam, nacijepa drva pa do, ne znam, okrećit sobu ili, ne znam, eventualno nešto obojati ili nešto drugo napraviti što bi bilo potrebno. Tako da, evo. Odlično. Zapravo je cilj tada mlade potaknuti na volonterizam, na spremnost da služe jednim drugima, da zajednicu nekim način tako obogate. Točno. Evo samo kako bismo bili malo jasniji, ja želim reći da 72 sata bez kompromisa ne znači da će zaista ljudi biti na terenu 72 puna sata. Dakle, nijedna akcija ne smije i ne može, i mi to sami ne bismo dopustili, da premaši neku satnicu od recimo jednog radnog vremena, čak vjerovatno i manje. Tako da, dragi građani, dragi mladi koji se želite prijaviti na ovaj projekt,
mi vam možemo obećati samo radost i zadovoljstvo. Hoćemo vas iskoristiti, to moramo priznati, ali u najbolje svrhe i nećemo napraviti ništa što je mimo vaših snaga. Jel? A i Božja volja je takva, dakle, da pomažemo je, drugima, da budemo jedni drugim. Apsolutno je Božja volja. Božja volja je da je ovaj projekt i došao u naš grad i da imamo ovako jedan centar koji se lagano, ali sigurno gradi i koji leži zaista na čvrstim temeljima. Kod nas su zapravo svi dobrodošli i ja sam prvi izuzetno sretan jer sam dio tog kluba od kako sam jer došao u Slavonski Brod i vjerujte, u ovim akcijama, na primjer drugih gradova, broj volontera iz godine u godine se nisu duplali, nego troduplali, četveroduplali, razumijete? Tako da ja apsolutno duboko vjerujem i same statistike su na našoj strani, a onda naravno i onaj duhovni pogled da će kod nas odaziv i čak i prve godine biti jako velik i evo, nadamo se najbolje. Dakle, evo, lijepo je vidjeti tako da mladi ljudi poput tebe su toliko i duhovno angažirani. Što tebi osobno znači? Evo, i vjera, i molitva, i sveta misa. Na kraju krajeva, tko je za tebe Isus? Pa dobro pitanje. Ja inače se medijski pojavljujem kada sam na svojem radnom mjestu i moram reći da danas sam ovdje privatno, prema tome na taj način se želim i ograditi. Ono što moja vjera predstavlja meni u mom životu je zapravo samo život. Dakle, moja privatnost, Isus, to je u mom pogledu sve ono zapravo što ja jesam kada osim grijeha. Kažu, Isus je jednak s nama u svemu osim u grijehu. I zapravo jedan vjernik ima težnju da bude što sličniji Isusu i da se što više poistovjećuje s njim. Ja zapravo osobno mislim i stava sam da život bez vjere nema osobitog smisla. Hoću reći, moj život bez vjere nema osobitog smisla. A obzirom da i moj posao je takav i moj društveni status je takav da ja se krećem među jako, jako puno ljudi i drugih nacionalnosti i vjera i religija i opredjeljenja, moram reći da dobar vjernik je vjernik koji je otvorenog pogleda i koji prihvaća svaku osobu onako kako ona jest. I evo, moja možda misija u vjeri je približiti se ljudima kakav god da on, približiti se čovjeku ili kakav god da on bio, ne mareći za njegovu boju, rasu, religiju i slično. Jel? Mislim da je vjera ljubav, a ja to zaista nastojim širiti i evo, volim i primati, moram priznati. Hvala ti lijepo, nadam se da su to naši mladi gledatelji evo sada upravo i čuli. Ja se nadam da će naučiti nešto iz tih da će biti u ovom terminu pred ekranima. Samo u duhu ovoga što je tada malo prije rekao, rekao još jednu stvar koju možda nismo dovoljno dobro ni naglasili, možda čak ni spomenuli. Ova akcija 72 sata bez kompromisa je otvorena svim mladima. To znači, ovo nije katolička akcija 72 sata bez kompromisa, nego upravo kao što je rekao Tadej, otvorenost svim mladima, bez obzira da li su vjernici ili ateisti, da li su katolici, pravoslavci, muslimani, neke druge religije, bez obzira kojem narodu pripadaju. Dakle, svi mladi koji imaju srca, dobrote, ljubavi, koji žele pružiti ruke nama svima, da zajednički napravimo jedan prekrasan događaj ljubavi i dobrote u ovom našem gradu, da pokažemo snagu mladih ljudi, što mladi mogu. I svi su dobrodošli. Dakle, nosilac jest nekako katolički, studentski katolički centar, ali smo doista otvoreni i pozivamo sve mlade, bez obzira na ideološke, političke i nacionalne i vjerske razlike. Svi se slobodno mogu prijaviti svi i pružiti dobro ruke svima nama. Dobro. Ono što me zanima, kad počinju redovite mise mladih, spominjali smo ih evo u uvodu, mise mladih srijedom, i mogu li, ono što je bitno, mogu li na te mise dolaziti i oni koji po godinama više nisu mladi, ali duhom možda jesu? Sad se vi smijete. Pa evo da, pitam, to je ja sad uvijek relativan pojam, tko je mlad, tko se osjeća mlad. Ja sam sreo ljude i od 60 i više godina koji se još uvijek osjećaju jako mladi.
ali ovo je ipak misa mladih, dakle naravno niko neće biti istjeran sa mise, niti će biti udaljen, nemamo zaštitarsku službu na ulazu u crkvu. Naglasak je dakako na mlađu populaciju. Teško je to odrezati točnu granicu, ali mi uvijek kad radimo bilo kakve akcije za mlade, to su uvijek 30 i ne znam koja godina do 35, recimo se otprilike računa da su ljudi spadaju u mlađu populaciju. Neće dakako niko nikoga udaljiti ako dođe i tko stariji na svetu misu, ali evo nama je u cilju, dakle u svakom slučaju okupiti na prvom mjestu mlade, one koji su mladi baš po godinama, jel? Dakle, ne samo koji se osjećaju mladi, nego koji su to doista po godinama, zato što želimo njima pomoći da rastu u vjeri. Naime, odrasli imaju već jako puno različitih sadržaja i po župnim zajednicama, i izvan župnih zajednica, i po drugim skupinama gdje mogu rasti u vjeri. Mladima želimo pružiti ovo kao jedno od mjesta gdje će moći čuti Božju riječ, razmišljati o njoj, susresti se sa Bogom, moliti. I zato kažem, evo, naš poziv je prvenstveno doista upućen mlađoj populaciji grada. A nastavljate kada? Počinjemo 19. rujna, dakle ovoga mjeseca. Valja naglasiti da nastavljate, preko ljeta samo nije bilo. Da, da. Srpanj i kolovoz je uvijek pauza. U rujnu, dakle, nastavljamo sada 19. u 20 sati, to je srijeda, svake srijede je misa mladih, tamo negdje do sredine prosinca, onda će biti opet jedna mala pauza božićna, novogodišnja, pa onda opet nastavljamo do Uskrsa i tako dalje. Za sada smo u crkvi Gospe brze pomoći, dakle, baš u samoj crkvi, dok ne zahladi, kad dođu hladniji dani, onda se selimo u pastoralni centar u dvorištu crkve, gdje onda tijekom zime imamo isto tako svake srijede u 20 sati misu euharistijsko klanjanje. Poslije toga se onda još tko želi možemo malo zadržati u našem skac klubu koji je u Mesićevoj ulici 35. Tamo poslije mi se malo se još okupimo, malo popričamo, popijemo neku kavicu, čaj, sok, malo koju grickalicu i tako. Čisto da se malo susretnemo i evo tako otprilike izgleda ta srijeda, srijeda mladih na večer. Jako lijepo, primamljivo i doći ću, bez obzira što sam, dobro nam došli. Što sam prešao godine. Da, nećemo godinama, ali? Da. Ne vidi se, pa onda nije da, to. Da, da, da. Za kraj, veličasni, evo pa i tada, ako želi, poruka svim gledateljima Radosne vijesti. Kako se odreći samoga sebe, sve ostaviti i poći za Isusom? A pa to nije ni malo lako, to je proces, čini mi se, koji traje cijeli život. Mi se neprestano iznova uvijek nečega odričemo. Veliki su ljudi duhovno jako uznapredovali, koji su uspjeli doista napraviti neke ogromne rezove, velike i duboke rezove, koji su ostavili doista sve i povukli se u potpuno jednu mistiku, duhovnost. To su veliki ljudi, to su mistici, to su sveci i tako dalje. Mi smo na putu i nama je postavljen kao, ja bih se usudio možda reći, bolje više kao stil života odricanje. Dakle, iz dana u dan to traje. Uvijek se nečega moraš odreći da se ne zalijepiš ili da se to ne zalijepi uz tebe, da te ne zarobi, da te ne zaokupira previše, da ti ne oduzme previše vremena života. Znači, to je proces, to je jedan proces koji traje. Nikada mi ne možemo doći do savršenstva, jer zemlja nije mjesto za savršenstva. Zemlja je nesavršena, ali ta naša borba protiv bilo kakvog ropstva je u stvari, rekao bih, stil života kršćanina. Ako dozvoljavate, ja bi se samo nadovezao. Puno puta smo svi vjerovatno čuli pitanje, pa dobro, kad si se ti obratio? Svaki dan. Da. Svaki dan nastoji biti što bolja osoba i to ti je već sasvim dovoljno da budeš dobar čovjek, a onda će sigurno biti bolji vjernik. Da. Hvala lijepa. Što hvala reći, čuli smo vaše poruke i zaista da ste nam donijeli radosnu vijest. Hvala vam na podršci medijskoj i prilici da se izreknemo pred našim sugrađanima. Vidimo se svakako tada i hvala i tebi. Vidimo se. Poštovani gledatelji, tada je Petrić i veličasni Robert Farkaš. Donijeli su nam radosnu vijest, kako rekoh, u današnju emisiju. Hvala im još jednom, hvala i vama što ste nas gledali. Ostanite dalje uz program SBTV-a i vidimo se ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav.